Poštovane zastupnice, kolegice i kolege zastupnici, uvaženi državni tajniče sa suradnicom, evo u ime Kluba HSS-a mogu reći vezano o izmjenama i dopunama Zakona o održivom gospodarenju otpadom da su to samo tehničke izmjene i da ne rješavamo problem. Ključno je da i dalje nemamo uspostavljen održiv sustav gospodarenja otpadom. Naime, većina članica EU prati ovu problematiku na kvalitetniji način, radi na edukaciji građana da se odvaja otpad na kućnom pragu i rješava problematiku zbrinjavanja otpada na način da se u najmanjoj mogućoj mjeri narušava ekološka ravnoteža, a da s druge strane to bude ekonomski isplativo, odnosno da građanima iz njihovog kućnog budžeta to bude prihvatljivo. Što mi danas u Hrvatskoj imamo? Činjenica da mi nemamo uspostavljen sustav gospodarenja otpadom, činjenica da taj sustav regionalnih centara za gospodarenje otpadom nije uspostavljen, da su svega 2 izgrađena, da 5 još nisu ni započeta ili su dijelom započeta i činjenica da veliki broj naših sugrađana u različitim jedinicama lokalne samouprave ne odvaja na kućnom pragu otpad, nego sve ide kao komunalni otpad, miješani komunalni otpad i da se sve i dalje odlaže na ona odlagališta koja su već do sad bila proglašena neuvjetnima, da su ih se trebalo sanirati, da su trebala biti zatvorena. Činjenica da nismo iskoristili europski novac da napravimo jednu kvalitetnu kampanju u edukaciji građana, niti imamo kvalitetnu kampanju, niti akcijski plan kad, što i kako. Taj sustav se ne može uspostaviti ukoliko građanima kvalitetno ne objasnimo na koji način odvajati otpad, koja je korist za njih od toga i što je to za državu bitno za čuvanje okoliša i zdravlje građana i generacija koje dolaze iza nas. Činjenica da mali broj jedinica lokalne samouprave to dobro radi, ali najveći dio ne, pa čak i ono što je najveći grad, grad Zagreb, tu je najlošija situacija. Dok je u drugim državama otpad biznis, dok je to gorivo ili nekakav drugi element za oporabu, kod nas je to i dalje komunalni otpad, mješoviti komunalni otpad. I ono što najviše građane smeta, to je da i ono što oni odvoje u različite spremnike, dođe isto vozilo, odveze na ono isto odlagalište gdje ide i do sad. I to činjenica da nije dobro i da nismo izradili taj program i te centre za gospodarenje otpadom do roka koji je bio, to je 31.12.2018. I sad mi već pišemo Europskoj komisiji i Vijeću da nam prolongiraju taj rok. Vjerojatno će ovih dana doći ili već došao upit što smo po tom planu učinili i koje smo akcije poduzeli i vjerojatno ćemo doći u situaciju da će nas prijaviti Europskom sudu i da će Hrvatska plaćati penale. Jer već po sličnom modelu se to dogodilo u Italiji i nekim drugim europskim državama. I to treba našim građanima reći. Da ova Vlada i vlade prije njih koje su započele ovaj proces nisu odradile posao i da postoji realna opasnost da Hrvatska plaća penale, a plaćat će je porezni obveznici. To će trajati 2-3 godine pa će taj problem doći nekoj novoj Vladi. Nadam se da će ta nova Vlada biti uspješnija. Jer mi smo do sad trebali provesti taj akcijski plan edukacije građana, trebali smo dići svijest građana da se mora na kućnom pragu odvajati otpad, morali smo ih zainteresirati na način da oni shvate da odvajajući otpad će i oni plaćati nižu cijenu odvoza otpada, da će se taj otpad vagati pa će prema onom što su stvarno odložili i platiti, ali nažalost to nemamo. U većini naših jedinica lokalne samouprave nemaju ni odvojene spremnike, još nismo, evo čuli smo da je natječaj već pripremljen pa poništen za nabavu tih spremnika, pitanje je kad će biti nabavljeni. Dalje, nismo iskoristili europski novac za izgradnju sortirnica, reciklažnih dvorišta, kompostišta, to je sve to što bi trebalo biti u sustavu regionalnih centara za gospodarenje otpadom. Toga nemamo. A što imamo? A imamo na terenu jedan nered, da smo i ona nelegalna odlagališta koje smo sanirali, ponovo se otvaraju nova divlja odlagališta otpada. Imali ste i sinoć
prilog na HTV-u iz romskih naselja gdje se rade ilegalna divlja odlagališta, ali imate i u nekim drugim jedinicama lokalne samouprave koje nemaju riješen problem i pojavljuju se divlja odlagališta. I bit će ih sigurno još više. Što imamo još na terenu? Pa imamo na terenu da započete regionalne centre gospodarenja otpadom su zaustavljeni jer se čekao izmjena zakona, donošenja plana gospodarenja otpadom i tek sad se ide izradu tender dokumentacije, izradu studije izvodljivosti, studije utjecaja na okoliš, pa onda dok se raspiše natječaj i izaberu izvođači, to neće biti gotovo, ne do 2020. nego do 2025. realno, državni tajniče. Poznavajući te procedure kako ide i koliko to traje, očito je da nećemo imati. Tako da treba našim građanima reći da nemamo sustav, da će i dalje skupo plaćati, da će cijena odvoza otpada rasti, opet na teret građana i da postoji realna opasnost da će Hrvatska plaćati penale zbog neizgrađenog sustava. Također ovim zakonom ukidamo agenciju, odnosno ne ovim nego je slijedom toga izmjene u zakonu jer se ukinula Agencija za okoliš i prirodu. Sve članice EU, odnosno većina ima ovu posebnu agenciju kao neovisno tijelo koje upravlja sustavom gospodarenja otpada, a mi je spajamo pod parolom ušteda, a ostaje isti broj ljudi, isti trošak, osim što nećemo imati ravnatelja agencije i upravno vijeće. To je premali trošak za onu važnost koliko je agencija trebala imati i imala je da se uspostavi sustav, a mi idemo korak nazad i ne pratimo trendove koje su u EU. Također kad je riječ o reciklažnim dvorištima, povećali smo broj minimalnih stanovnika za izgradnju sa 1500 na 3000, po nama iz HSS-a je trebalo ostati 1500, a onda nakon što se provede edukacija, nakon što se krene sa prikupljanjem otpada kroz odvajanje na pragu i slično, postupno povećavati stupanj odvojenog prikupljanja i reciklaže otpada. I treba isto tako reći da zbog ovih silnih izmjena zakona i operativnog nerješavanja na terenu opet se prema Fondu za zaštitu okoliša prevaljuju i dodatni troškovi i dodatno opterećuje fond koji je već ionako ekonomski opterećen. I ono što je ovdje već rečeno da štitimo određene monopoliste, da nismo uspostavili burzu otpada, ni kad je riječ o papiru, ni plastici, ni drugim energentima koji se mogu iz tog otpada, iz miješanog otpada izdvojiti i oporabiti, nego i dalje štitimo monopoliste, ne znam za koga i zašto i mislim da će nam tu sigurno veliki prigovor uložiti i Europska komisija i da to je realna opasnost da nas tuži Europskom sudu i da platimo penale. A ovdje bi se također osvrnuo na problem na terenu, na tih nekoliko odlagališta koja su sanirana i koja su trebala biti zatvorena, primjerice odlagalište u općini Davor koje je trebalo poslužiti da se saniraju divlja odlagališta u općini Davor i okolnim općinama, a ne da se dovozi otpad iz drugih krajeva Hrvatske. A dovozi se iz Samobora i iz drugih gradova. Nije problem što se dovozi, nego je pitanje da li se na kvalitetan način zbrinjava, da li se vodi evidencija koliko je kakvog otpada doveženo i da li je zbrinut na ispravan način i kakve su utjecaji na podzemne vode jer je 3 km od tog odlagališta crpilište vode za preko 60.000 stanovnika od općine Nova Kapela do općine Okučani, uključujući i grad Novu Gradišku. Jednostavno neprihvatljivo je da je to odlagalište dobilo uporabnu dozvolu na 115.000 tona, a prema informacijama koje imam od ljudi koji su tamo zaposleni da se sad već preko 20.000 tona više odložilo otpada nego što imaju uporabnu dozvolu. Pa pitam ministarstvo i državnog tajnika znaju li te informacije i što će se učiniti da bi se to daljnje odlaganje spriječilo, a između ostalog zbog toga i nije usvojen proračun općine Davor i raspušteno je općinsko vijeće i jučer je na Vladi imenovan povjerenik za općinu. Jer jednostavno građani više ne žele trpiti tu bahatost i nebrigu za građane ne samo općine Davor, nego rekao sam preko 60.000 stanovnika živi u okruženju i žele imati pitku vodu, žele imati zdrav okoliš i ubuduće. A spomenuo bi i već više puta spominjan ovdje problem Piškornice koja je poslužila za izvlačenje novca, za kriminalne radnje za koju je odgovarao samo bivši direktor te tvrtke, a mnogi su
kroz prste gledali i prešutjeli ako su znali što se tamo događa, a građani iz okolnih općina pitaju kolika je tamo količina isprojektirana, da li je točno da će to biti puno više nego što je najavljeno kad se donosila odluka o uspostavi ovog centra i kakva je kvaliteta procjednih voda koja se u okolici, u potocima i drugim kanalima oko odlagališta otpada pojavljuje. Rađene su neke analize koje govore da je već sad povećan postotak teških metala i drugih štetnih tvari. Mislim da i tu ministarstvo i nadležne inspekcije nisu do kraja odradile posao i da se štiti određene moćnike oko tog posla. I evo, mi iz HSS-a ne možemo podržati ovaj zakon jer kažem to su samo tehničke izmjene, a sustav nije izgrađen, realna je opasnost da će veću cijenu plaćati građani. Čujemo sad i u izmjenama zakona da će jedinice lokalne samouprave koje odlažu na području druge jedinice lokalne samouprave morati plaćati, što nije bilo u prijašnjem zakonu, što kod donošenja odluke o izgradnji regionalnih centara nije bilo rečeno. Znači sad ponovo to mora ići na općinska vijeća, na županijske skupštine da bi se prihvatilo i to će dodatno usporiti ovaj proces izgradnje i sigurno da je jedina poruka da Vlada mora ozbiljnije i resorno ministarstvo prioniti ovom poslu, da im to mora biti prvi posao da bi građani imali kvalitetno uspostavljen sustav, da bi štitili okoliš i da ne bi plaćali penale. Hvala lijepo.